Kao što znate, sutra je taj prvi deseti kada svi oni koji nisu odlučili se da ostanu na GPZO-u i potpišu ovu dokumentaciju će automatski protiv svoje volje zbog odluke HERA-e preći na međimurje plin. Ja ću kratko samo podsjetiti oko cijele prošlosti ove situacije. Naime, krajem svibnja je HERA donijela odluku koju GPZO i dalje osporava na sudu, da će javna opskrba plinom u gradu Zagrebu, Velikoj Gorici i Zaprešiću pripasti u javnoj usluzi Međimurje plinu. Ponovit ću još jednom, unatoč tome što se na tom natječaju nije tražio dokaz o kupovini plina, i Međimurje plin bi 10 puta povećao broj korisnika u odnosu na broj korisnika koji su imali, unatoč tome što nemaju niti poslovnicu, mislim, ne znam da li još uvijek imaju, jer ta odluka HERA je bila još u kraju svibnja, imali su 4 mjeseca da to riješi, ne znam da li jesu. I u svakom slučaju, ono što je ključna stvar je da je ta odluka donesena i protivno zakonu, jer nije bilo niti natječaja u Europskom glasniku i tako dalje. Zbog svega toga i dalje slijedi sudska bitka od strane GPZO-a da se ospori ta odluka HERA. Međutim, isto tako smo najavili tržišnu borbu oko cijele te situacije i čekalo se da bi se moglo krenuti u tu tržišnu borbu da HERA donese drugu odluku, a to je odluka o nabavnoj cijeni plina koja je ključni element na kraju ukupne cijene plina na koju se dodaje marža od opskrbljivača, kako bi uopće GPZO mogao pristupiti građanima Zagreba, Velike Gorice i Zaprešića i ponuditi svoju ponudu kako bi građani mogli razmisliti da li će ostati na GPZO-u ili će automatski preći na međimurje plin. Ta odluka HERA se mogla donijeti još u srpnju, jer su tada bili poznati svi elementi koji su bili nužni da se odredi nabavna cijena plina, međutim čekalo se s time i ta odluka je usvojena krajem kolovoza. Upozoravao sam još u kolovozu da bi tu odluku trebalo hitno donijeti jer će ostati malo vremena na kraju građanima da odluče, a onda i GPZO-u da procesuira veliki broj zahtjeva koji se već tada očekivao u vrlo, vrlo kratkom vremenu. To kažem, nije trebalo biti tako, jer da je HERA donijela odluku u srpnju, onda bi bilo dovoljno vremena i u kolovozu i u rujnu da se građani odluče, da se procesuiraju svi zahtjevi u, ajmo reći, u nekom normalnom roku, nego što je to napravljeno ovako. Međutim, isto tako treba reći, HERA je po zakonu kakav je napisan mogla čekati od 20. rujna da odredi tu nabavnu cijenu plina, pa si onda možete zamisliti kakav bi kaos nastao da se čekalo sa tom odlukom do 20. rujna i onda bi građani dosta imali par dana i to bi bilo nemoguće da skupe dokumentaciju i da odluče hoće li preći na GPZO ili će ići na međimurje plin. Ono što isto tako, nakon toga, nakon što je određena nabavna cijena plina, tek tada GPZO se mogao obratiti sa konkretnom ponudom prema kupcima. Čak nismo imali vremena niti da čekamo kolike će biti subvencije plina određene od strane vlade. Već smo tada ponudili zapravo građanima Zagreba, to jest ovog opskrbnog područja što uključuje Veliku Goricu i Zaprešić, da ostanu na GPZO kao tržišnog opskrbljivača po ponudi koja je 10 centi povoljnija u odnosu na cijenu međimurje plina u javnoj usluzi po megavat satu. Ono što smo tada rekli, sjećate se, imali smo tu konferenciju za medije, čini mi se 2. rujna, znači otprilike prije mjesec dana, tada smo rekli da ciljamo 220 tisuća kućanstava od ukupno 290 tisuća kućanstava na opskrbnom području koje uključuju Zagreb, Veliku Goricu i Zaprešić. Zašto 220 tisuća u odnosu na 290 tisuća? Zato što u ovih 70 tisuća kupaca imamo dvije kategorije koje su, ajmo reći, sigurno manje atraktivne za opskrbljivače. Jedno su 40 tisuća čine takozvani mikropotrošači. Radi se uglavnom o praznim stanovima. Znate i sami da ovih dana pričamo o porezu nekretnina u Zagrebu gdje imamo 55 tisuća praznih stanova. Tako da u kategoriji mikropotrošača oko 40 tisuća su
u toj kategoriji i zapravo su manje zanimljivi za opskrbljivače, kako za GPZO, tako vjerujem i za međimurni plin. A 30.000 su kupci koji su, koji nisu uredni platiše. Konkretno, to su kupci koji imaju dugovanja prema GPZO jer ne plaćaju uredno svoje obaveze veća od 500 eura. Znači, ovih 70.000 u startu zbog ovih razloga mikropotrošnja ili to što su imali dugove veće od 500 eura, nismo ciljali. Ciljali smo, znači, ovih 220.000 od 290.000. E sad, ovih dana ste mogli čuti brojne analize, brojne zapravo dezinformacije, i to od gradskih oporbenih zastupnika. Evo, danas ste mogli čuti jednu dezinformaciju jednog gradskog oporbenog zastupnika, bivšeg Bandićevog pročelnika, koji je dao informaciju da oko 30% građana Zagreba ostalo na GPZO-u. To nije točno. Isto tako ste mogli čuti u petak drugog oporbenog zastupnika sa informacijama koje su izašle u subotu u dnevnom tisku, koji je tvrdio da je došlo oko 100.000 zahtjeva, a da je samo 50.000 obrađeno i da će se probati 50.000 obraditi zahtjeva do 8. listopada. Znači, to je isto tako netočno i doista nisam, moram priznati da ne mogu vjerovati da oporbeni zastupnici izlaze s takvim dezinformacijama koje tvrde da imaju od sindikata, ali nemam pojma od kuda, a s druge strane nanose poslovnu štetu javnom poduzeću u vlasništvu grada Zagreba. Znači, ja ću ponoviti da do ovog dana nisam iznosio ni jednu informaciju kako se ne bi stvorila bilo kakva prednost za konkurenciju koja je Međimurje plin, da oni procijene koliko zapravo njima treba plina koji trebaju kupiti. A s druge strane, kako se ne bi utjecalo na bilo koji loš način prema onim građanima koji razmatraju hoće li preći na Međimurje plin ili će ostati kod GPZO. Međutim, to su oporbeni zastupnici vrlo neodgovorno radili, što u ostalom nije, ajmo reći, neočekivano od njih. Ono što mogu sada objaviti jest da već sada imamo, nisu svi još podaci obrađeni, tako da ćemo konačne brojke imati ovih dana, međutim, možemo reći da je u sam ROM sustav HROTE-a uploadano preko 150.000 građana koji su odlučili ostati kod GPZO. Znači, ove sve dezinformacije da je 30%, da je 100.000 došlo zahtjeva, da je samo 50.000 obrađeno, su potpuno netočne i želim ih demantirati. Evo, stvarno sam zadovoljan, rekao sam da je broj veći od očekivanja, veći od svih analitičara koji su procjenjivali po 40%, 30%. Znači, ovo je brojka koja je kao prvo više od 50%, svih 290.000 kupaca. Međutim, ono što je još bitnije, da se radi od više od 2/3 onih kupaca na koje smo mi ciljali. Jer kada 290.000 oduzmite ovih 70.000 neplatiša i malih mikropotrošača, onda zapravo to znači da je GPZO na onaj željeni dio tržišta uspio osvojiti više od 2/3 kupaca. U tom smislu, i to u ovom vrlo, vrlo kratkom roku koji nam je ostavljen zbog odluke HERA koja je mogla biti usvojena u srpnju, ali je usvojena tek krajem kolovoza. Ono što evo, to znači da nakon 1. listopada od sutra će i dalje GPZO biti najveći opskrbljivač plinom za građane u gradu Zagrebu, a po količinama plina, s obzirom da sam rekao da ovih 70.000 kupaca imate, koje mi nismo ni ciljali, imamo veliki broj tih mikropotrošača, kad gledamo po količinama plina, će GPZO i nakon 1. listopada biti najveći opskrbljivač plinom u Republici Hrvatskoj. Tako da, evo, želim iskoristiti prije svega priliku da zahvalim građanima Zagreba, Velike Gorice i Zaprešića na njihovom povjerenju, bez kojeg ovakav rezultat sigurno ne bi bili u mogućnosti ostvariti. Vjerujem da je povjerenje bilo ključno, zašto su se i na neki način, možda i lokal patriotizam, zašto se građani Zagreba, Velike Gorice i Zaprešića odlučili za GPZO. Ponovit ću još jednom da oni koji nisu napravili ništa po inerciji, automatski su prelazili na Međimurje plin, tako da ovo nije bila odluka gdje vi odlučujete
da li ćete potpisati ugovor za Međimurje plin ili ćete potpisati ugovor za GPZO, nego ako ne napravite ništa automatski pa mimo i protiv svoje volje ćete ići na Međimurje plin. Ovdje treba napraviti korake, i to ne baš male, i potpisati zahtjev i potpisati ugovor kako bi se, i to do roka, kako bi se, kako bi se ostalo na gradskom plinu Zagreb opskrbe, tako da tim više još ovaj rezultat veći. Ono što isto tako želim zahvaliti svim radnicima Gradskog plinara Zagreb opskrbe, svim radnicima Zagrebačkog holdinga koji su uložili doista nevjerojatne napore da u ovako kratkom roku, ovako velik logistički poduhvat gdje imate preko 150 tisuća zahtjeva koje trebate obraditi, gdje trebate poslati potpuno personalizirane ugovore, zahtjeve, provjeravati stanje sa plaćanjima, sa brojilima itd. Napraviti to u ovako kratkom roku, složen logistički poduhvat, evo želim još jednom zahvaliti doista radnicima i GPZO-a i Zagrebačkog holdinga koji su to uspjeli u ovakvom kratkom roku napraviti. Isto tako, sad tu naravno vidio sam više puta izjave direktora Međimurje plina koji je bio uvjeren da će imati više od pola. To se, kao što vidite, nije dogodilo, neće imati više od pola. Budući da je plin trebalo kupiti unaprijed, ja doista ne znam šta će oni sad s tim plinom napraviti. Sa tim količinama očekujem, vjerujem da će pokušati smanjivati gubitke pa će onda prodavati taj plin kroz neki dumping, ali ponavljam, već se do sada pokazalo da je ključna stvar u odluci većine Zagrebčana bilo povjerenje i vjerujem da ćemo mi kao GPZO to povjerenje i dalje u budućnosti opravdati. Isto tako, još jedna bitna stvar, jer s obzirom na ove nebuloze koje sam danas čuo na konferenciji za medije oporbenih zastupnika, gdje su miješali kruške i jabuke i Gradsku plinaru Zagreb i Gradsku plinaru Zagreb opskrbu, mislim da je bitno još jednu stvar za iskomunicirati, da ne bi bilo nekakvih dezinformacija. Danas je usvojeno šestomjesečno izvješće Zagrebačke holding grupe i Zagrebačkog holdinga d.o.o. koje će ići za 10 dana na gradsku skupštinu. Ono što je isto tako tu bitno za reći da je EBITDA pozitivna i iznosi na razini grupe 18 milijuna eura. Ono što je pokvarilo ukupni rezultat je gubitak Gradskog plinara i Zagreba opskrbe, GPZO-a, od 23 milijuna eura. Međutim, taj gubitak, jer vjerujem da će biti dezinformacija, nema nikakve veze s ovom odlukom HERA-e koja je usvojena krajem svibnja oko Međimurje plina, nego ima veze s time što je nedorečena vladina uredba o obeštećenju opskrbljivača plinom, jer je ostalo nepokriveno razdoblje od 1. travnja do 30. rujna. Ministarstvo resornog gospodarstva je pismeno najavilo da će predložiti izmjenu te uredbe kako bi se to zapravo uskladilo, jer uredba pokriva razdoblje. Uredba je na snazi upravo do 30. rujna, a ima u jednom dijelu tu grešku. Tako da u svakom slučaju, da nema toga, GPZO bi naravno bio u plusu i očekujem da se to uskoro riješi kroz nekoliko tjedana izmjenom vladine uredbe. U svakom slučaju, ono što je bitno, da gradska plinara je stabilna, da grad stoji iza nje. I još jednom ću ponoviti šta je se Gradska plinara Zagreb opskrba preživjela ovih zadnjih nekoliko godina. 21. godine je gubitak bio, čak stvarni gubitak za razliku od ovog, je bio čak 47 milijuna eura na temelju štetnih ugovora koje je sklopila prethodna uprava GPZO-a. Tako da je potpuno licemjerno i nevjerojatno da danas da nas za te gubitke koje smo uspjeli preživjeti optuže ekipa koja ih je stvorila, poput današnjeg zastupnika koji je držao konferenciju za medije. U svakom slučaju, evo, sve na neki način po planu. Ovaj rezultat je za nas i iznad očekivanja, jer u ovako kratkom roku osvojiti više od pola tržišta, ostati najveći opskrbljivač, unatoč tome što je inercija radila protiv nas, jer svi automatski koji ništa ne napravi prelaze na Međimurje plin. Zadovoljni smo i evo još jednom zahvaljujemo i građanima na povjerenju i radnicima GPZO-a i Zagrebačkog holdinga.